Tu bivšu svinjogojsku farmu 5 km udaljeno od Vukovara u listopadu 1991. jugovojska i četnici pretvorili su u koncentracijski logor za zarobljenike iz herojskog grada. Jesen 1991. godine. Nad ravnicom se spustila gusta, oštra slavonska magla. Miris baruta, vlage i spaljene zemlje zavukao se u svaku preostalu poru grada, koji je nekada disao životom. Vukovar, ponosni grad na Dunavu, pretvoren je u apokaliptičnu kulisu, u hrpu uništenog betona i izvijenog čelika. Tragedija koja se tamo odigrala i krvavi epilog na poljoprivrednom dobru Ovčara predstavljaju jednu od najtamnijih, najtežih i najbolnijih epizoda u modernoj povijesti Europe. Ovo nije samo priča o ratu. Ovo je priča o nezamislivoj hrabrosti malog čovjeka bačenog u ralje nezaustavljive vojne mašinerije i o padu ljudskosti u najdublji ponor zla. Opsada Vukovara započela je u kasno ljeto. Grad je iznenada postao globalni simbol otpora. S jedne strane stajala je Jugoslavenska narodna armija, jedna od najnaoružanijih vojnih sila u Europi, potpomognuta tisućama pripadnika paravojnih formacija, stotinama tenkova, teškim topništvom i zrakoplovstvom. S druge strane bila je tek šačica od nekoliko tisuća branitelja. Bili su to obični ljudi, radnici, studenti, očevi, sinovi, slabo naoružani, ali vođeni nečim što nijedna vojska ne može kupiti ni proizvesti. Neizmjernom ljubavlju prema svom domu i slobodi. Mjesecima su ti ljudi u nezamislivim uvjetima slamali oklopne napade neprijatelja. Svaka ulica, svako raskrižje, svaki uništeni podrum postao je prva crta bojišnice. Ta borba za goli opstanak, ta želja da se obrani nevino stanovništvo odjeknula je daleko izvan granica Hrvatske. Čula se sve do Francuske. Tamo je, u sigurnosti svog doma u Vesulu, mladić po imenu Jean-Michel Nicollier na televiziji gledao strahote razaranja Vukovara. Nije imao nikakve veze s Hrvatskom, ali osjećaj za pravdu nije mu dopuštao da mirno sjedi. Svojoj je majci prije odlaska rekao riječi koje će zauvijek ostati upisane u povijest. Želim pomoći tim ljudima, oni me trebaju. Ja moram ići, ali vratit ću se. Ti znaš da sam ja divlja trava koja nikada ne nestaje. Potpuno sam. Ukrcao se na vlak, stigao u Zagreb, uzeo pušku i ubrzo se našao u samom paklu Vukovarskog sajmišta, gdje je rame uz rame s hrvatskim braniteljima dijelio svaki trenutak straha, nade i boli. Ipak, kako se studeni neumitno približavao, obruč oko grada smrtonosno se stezao. Neprijatelj je probio iscrpljene linije obrane. Do 18. studenoga 1991. godine svaki organizirani vojni otpor bio je slomljen. Pad Vukovara nije označio kraj rata. Bio je to tek početak stravične, nezamislive odmazde. Tisuće izbezumljenih ljudi, žene, djeca, starci i preostali branitelji, slijevali su se prema posljednjem utočištu, Vukovarskoj bolnici. Nadali su se da će znak Crvenog križa na krovu, unatoč tome što je mjesecima bio meta neprijateljskih granata, sada pružiti barem mrvicu međunarodne zaštite. Liječnici, predvođeni hrabrom doktoricom Vesnom Bosanac i doktorom Jurajom Njavrom, nadljudskim su naporima u mračnim podrumima pokušavali spasiti živote, radeći u krvi, bez vode, bez struje i bez lijekova. U tim posljednjim satima slobodnog Vukovara, iz tog istog podruma, u eter je poslan posljednji vapaj. Glas novinara Siniše Glavaševića tjednima je bio jedina svjetlost koja je iz opkoljenog grada stizala do ostatka svijeta. Čovjek koji je tješio cijeli jedan razoreni grad, čovjek koji je napisao da grad to ste vi, nestao je nedugo nakon ulaska neprijateljske vojske u bolnicu. Slobodna riječ brutalno je ušutkana. Obećana sigurna evakuacija ranjenika pod nadzorom međunarodnih promatrača pretvorila se u najgoru noćnu moru.
U poslijepodnevnim satima 19. studenoga do zuba naoružani vojnici Jugoslavenske narodne armije blokirali su bolnicu. Međunarodnim promatračima spriječen je pristup. Sljedećeg jutra, pod izravnim zapovjedništvom majora Veselina Šljivančanina, započeo je zlokobni proces selekcije. Vojnici su ulazili u prepune hodnike i grubo, uz galamu i psovke, naređivali svima koji mogu hodati da izađu. Na samom izlazu iz bolnice započelo je okrutno razdvajanje. Očevi su nasilno trgani iz zagrljaja uplakanih žena i djece. Odrasli muškarci, među kojima su bili ranjeni branitelji, civili, pa čak i dio medicinskog osoblja, izdvojeni su, pretraženi i stavljeni pod strogu oružanu stražu. Njih oko 300 ukrcano je u vojne autobuse. Kroz prljave prozore autobusa ti su iscrpljeni ljudi posljednji put gledali svoje uništene domove i ulice koje su mjesecima nadljudski branili. Nisu ih odvezli u spas, nisu ih odvezli na razmjenu. Odvezeni su najprije u Vukovarsku vojarnu, gdje su satima bili izloženi pljuvanju, prijetnjama i teroru lokalnih paravojnih skupina. Zatim su autobusi u ranim poslijepodnevnim satima krenuli prema izoliranom poljoprivrednom dobru izvan grada, prema Ovčari. Vožnja je trajala tek 20 minuta, no za prestravljene ljude u autobusima bila je to vječnost. Mnogi su u tišini shvatili da ih voze na mjesto s kojeg povratka nema. Dolazak na Ovčaru označio je silazak u čisti pakao. Tamo ih je ispred dugačkog hangara predviđenog za smještaj stoke čekala krvoločna, razjarena rulja naoružana drvenim toljagama, metalnim cijevima, lancima i sjekirama. Vojnici je NA koji su bili dužni štititi ratne zarobljenike. Hladnokrvno su se povukli i prepustili ih na milost i nemilost mučiteljima. Pri izlasku iz autobusa svaki je zarobljenik morao protrčati kroz takozvani kordon ili špalir smrti. Padala je nemilosrdna kiša udaraca. Nisu imali milosti ni prema najtežim ranjenicima. Udarali su po amputiranim udovima, po prokrvarenim zavojima, tjerajući slomljene ljude da puzaju po hladnom blatu. Otimali su im satove, jakne i posljednje ušteđevine. Jednom od rijetkih preživjelih, Vilimu Karloviću, krvnik je grubo strgnuo krunicu s vrata i s gađenjem povikao: "Šta je ovo?" Mržnja nije bila usmjerena samo na njihove živote, već na cijeli njihov identitet. A onda su ubačeni u hangar. Mračan, hladan prostor sa slamom na podu postao je klaonica. Iz dubine su odjekivali urlici i jauci, koji više nisu zvučali ljudski. Zvukovi tupih udaraca i lomljenja kostiju parali su zrak prepun prašine i mirisa krvi. Sustavno mučenje bilo je zastrašujuće organizirano. Kako je kasnije posvjedočio preživjeli Emil Čakalić, mučitelji su unutar hangara imali pukovnika koji bi zviždaljkom davao znak za smjenu. Dok je jedna grupa divljački tukla ljude, druga se odmarala. Tako da zarobljenicima nisu dali ni sekunde predaha. Skakali su po njihovim leđima i trbusima, dok nesretni ljudi ne bi na betonu izdahnuli u lokvi vlastite krvi. Kada je pala duboka, hladna noć, započela je posljednja faza ovog pažljivo planiranog zločina. Izbezumljene, pretučene i polumrtve ljude počeli su u manjim grupama izvoditi iz hangara. Ukrcavali su ih na traktorske prikolice i vozili dublje u tamu, prema izoliranom predjelu Grabovo, gdje je bager ranije iskopao duboku, masovnu jamu. Pod jezivim svjetlima farova traktora stajali su pred streljačkim vodom. Bili su tu dječaci na pragu života, očevi, hrabri ratnici i strani dragovoljci. Rafali su satima razbijali tišinu slavonske ravnice. Na tom blatnjavom rubu jame ubijen je i mladi Francuz Jean-Michel Nicollier. U svom posljednjem intervjuu francuskim novinarima iz bolnice, gledajući patnju oko sebe, grad je nazvao klaonicom, ali unatoč ponudama da ode, ostao je uz svoje suborce rekavši: "To je moj izbor i u dobru i u zlu." Njegov krvnik, Spasoje Petković, zvani Štuka, hladnokrvno mu je pucao u glavu i zatim mu iz džepa ukrao 20 franaka. Taj isti krvnik, koji je sudjelovao u pokolju,
Godinama kasnije pred Beogradskim će sudom izbjeći pravdu postavši tek svjedokom suradnikom. Na tom istom mjestu ugašen je i život Siniše Glavaševića. Njihova beživotna tijela, više od 200 njih, bačena su u jamu, a zatim nemilosrdno zatrpana tonama teške zemlje. Htjeli su sakriti istinu, htjeli su ih zauvijek izbrisati s lica zemlje. Ali istina, ma koliko duboko bila zakopana, uvijek pronađe put. Već u jesen 1992. godine međunarodni forenzički stručnjaci uočili su neprirodno ulegnuće tla u šumi blizu Ovčare. Pune 4 godine čekalo se da područje postane sigurno za ekshumaciju. Iz hladne zemlje grabova izvučeni su isprepleteni posmrtni ostaci 200 žrtava. Kroz dugi, mučni proces koji traje desetljećima, forenzičari su spajali priče i kosti, donoseći barem djelomičan mir obiteljima. Krajem listopada 2025. godine, nakon više od 34 godine neizvjesnosti, konačno su identificirani i posmrtni ostaci Jean-Michela Nicoliera, omogućivši njegovoj obitelji da konačno zna gdje njihov sin počiva. Danas, na mjestu nekadašnje masovne grobnice stoji snažan, nijemi svjedok boli. Spomenik ranjena golubica, remek djelo u kamenu koje trajno podsjeća na 200 žrtava i nasilno prekinute živote. A nedaleko od grobnice, sam hangar smrti pretvoren je u spomen dom Ovčara, otvoren 2006. godine. Kad kročite u taj prostor, obuzima vas potpuni, gusti mrak, baš onakav kakav je vladao te kobne noći. U podu su ugrađene čahure metaka, koje su oduzimale živote, dok se u sredini objekta neprestano vrti spirala smrti, noseći imena žrtava prema dnu i natrag. Iznad svega toga, na mračnom stropu hangara, vječno svijetli 261 žaruljica u obliku zvijezda. Jedna zvijezda za svaki ugašeni život. Jedno svjetlo za svaku nedužnu dušu, koja se iz tog užasa vinula u vječnost. Oni koji leže na Ovčari nisu samo imena na hladnim spomenicima ili brojevi u sudskim spisima. Oni su lica Vukovara. Lica običnih ljudi koji su se u najtežem trenutku povijesti usudili suprotstaviti nezamislivom zlu. Pokušali su ih ubiti, zatrpati i zaboraviti. Ali njihova žrtva postala je temelj slobode. Kroz svaki spomen, kroz svaku suzu i upaljenu svijeću, njihov glas izranja iz tišine slavonske ravnice. Grad, kako je rekao Glavašević, nisu zgrade ni ulice. Grad, to su oni. I dokle god postoji sjećanje, oni žive s nama, nepobjedivi i vječni u svom dostojanstvu.